Nama učenici 8. razreda poznata je konstrukcija korijen iz 5, pa nam je zbog toga poznat broj φ. Dijagonala zbog kvadrata je korijen iz 5. Broj φ naziva se omjerom zlatnog reza koji je dan grčkom kiparu Fidiju u čast. Zlatni rez je geometrijska proporcija ili razmjer koju zadanu dužinu dijeli tako da njen manji odsječak, tj. dio, odnosi prema većem kao što se veći odnosi prema cijeloj dužini. S ovom konstrukcijom određene su lijepe forme, arhitektura lijepih proporcija. Grci su se svjesno koristili matematičkim formulama koje su određivale lijepe proporcije, pa se zbog toga govori da su oni pronalazači zlatnog reza. Što se tiče Rimskog carstva, njihova arhitektura, kiparstvo ugrađeno je u zlatni rez ili je zlatni rez ugrađen u kiparstvo i arhitekturu Rimskog carstva. Pa onda je kiparstvo i arhitekturu Dalmacije. Rimsko carstvo prostiralo se na području Dalmacije i Dalmatinske Zagore u trajanju od više od 600 godina i ostavilo za sva vremena materijalne spomenike, reklo bi se, za opipljivu ljepotu. Mi mladi matematičari iz Dalmatinske Zagore, točnije iz Knina, osjećamo se nasljednicima lijepe forme arhitekture, lijepih proporcija u kiparstvu i umjetnosti, pa stoga da se više zauzimamo za dužnost da izradimo suvenir za Dalmaciju, a to je baza. Baza u našoj kreaciji bila bi izrađena po zakonu zlatnog reza. Oslikana sa ovom slikom Gundulićevog sna. To je izuzetno lijepa slika rađena u formatu zlatnog reza, našeg umjetnika Vlahe Bukovca. Zlatni rez je geometrijska proporcija ili razmjer. Što to znači? Karakteristika zlatnog pravokutnika je zlatni omjer veće stranice prema manjoj stranici. Zlatni pravokutnik crtamo pomoću kvadrata. Dijagonalu polovice kvadrata, takozvanu malu dijagonalu kvadrata, uzmemo kao radijus iz točke F. Tako načinjen luk sjeće produžetak baze kvadrata u točki E. Ovako odrađenu bazu šaljemo gradonačelniku grada Dubrovnika Mati Frankoviću, premijeru Andreju Plenkoviću i Vladi Republike Hrvatske.